Dozvolite da vas podsjetim da je naš prijedlog zakona od siječnja ove godine na dnevnom redu Hrvatskog sabora, ali nije uvršten za raspravu i stoga je jedina mogućnost da se 30 potpisa zastupnika ovaj prijedlog zakona dođe žurno na raspravu. Prijedlog zakona koje predlažemo je najvažnija i najradikalnija reforma izbornog zakonodavstva u posljednjih 20 godina. Pet ključnih točaka je ove reforme. To je manji broj zastupnika, najmanje 20% manje, ali otvoreni smo i za manji broj ukoliko se o tome dogovore političke stranke i zastupnici u Hrvatskom saboru. Dakle, predlažemo najviše 120 zastupnika. Predlažemo tri preferencijska glasa bez bilo kakvog prava, kako će doista građani svojim glasom odlučivati o izboru kandidata za zastupnike u Hrvatskom saboru. Predlažemo jednako vrednovanje glasa svih birača u svim izbornim jedinicama i da se više ne cijepaju i županije i grad Zagreb kao što je to sada slučaj. Predlažemo i pravičniji razmjerni sustav sa nižim izbornim pragom od 4%. I na kraju predlažemo zabranu kandidiranja svih osoba koje su pravomoćno osuđene, a i uvjetno, za niz kaznenih djela, na isti način kako je to propisano zakonom o lokalnim izborima.